Nusret Sejfić, trener ovog karate kluba, dobitnik je priznanja za najboljeg trenera, a uspjesi članova njegovog kluba su plod zajedničkog požrtvovanog rada. Karate klub MT ove godine ostvaruje izuzetne rezultate kako na međunarodnom polju, tako i na domaćem, u domaćem prvenstvu. Pomenut ću samo dva velika rezultata. Mi u Savezu imamo ukupan plasman ekipa. Na državnom prvenstvu mi smo prvi, a na kupu Srbije bili smo drugi. Ukupan plasman karat kluba MP u našem savezu, koji broji oko 40 klubova, jeste drugo mjesto i mi smo dobili normalno priznanje za takav rezultat. Turnir Slovakia Open, gdje je seniorska ekipa koja je stavljena samo od članova karate kluba MP zauzela prvo mjesto. U finalu smo pobedili čak Češku u Litvaniji, otišli smo znači kao reprezentacija Srpske karate unije i uzeli smo čak tri zlatne medalje. Karate jeste sve popularniji sport, zaključio je Sejfić, ali da je malo onih koji svoj interes vide upravo u ovom trofejnom novopazarskom karate klubu, a i sam karateu.